Dobro veče. Neumski pregovori doživjeli su fijasko. Sarajevski možda i uspiju. Tome ćemo svjedočiti u četvrtak. Možda je Ajhorst tokom svoje posjete Zagrebu postavila neke ultimatume koji će u konačnici rezultirati izbornim zakonom po mjeri građana, a ne HDZ-a. Vrijeme curi. Svakim se danom, svjesno ili nesvjesno, prolongira iznalaženje rješenja. Kompromis u njihovim vokabularima gotovo da i ne postoji. U postupcima ga nema nikako. A upravo je to uslov za suživot kojem građanski dio države teži. U toj istoj težnji Crna Gora se očistila od političkog smeća. I to nam je dobar primjer. Pokazatelj da smeće ipak ostaje smeće i mjesto mu je u kontejneru. Kliše je reći da dobro uvijek pobjeđuje zlo, ali je optimistično. A optimizma nam itekako fali. Počeo je Vjesnik. HDZ Bosne i Hercegovine i Hrvatske održali su zajedničku sjednicu na kojoj se govorilo o trenutnoj političkoj situaciji u zemlji, ali i izbornom zakonu. U obraćanju medijima nakon sjednice Dragan Čović pojašnjavao je stavove HDZ-a u vezi izmjena izbornog zakona, a onda je i ponovio svoju tezu da trenutno nema uslova za održavanje izbora, iako je Centralna izborna komisija već jasno dala do znanja da za to nema nikakvih prepreka. Hrvatski premijer Plenković poručio je da je politika hrvatske vlade poštivanje Bosne i Hercegovine i njenog teritorijalnog integriteta, a govor Čovića u NSRS-u ocijenio je kao poruku da se treba poštivati koncept Dejtonskog sporazuma. Razgovori u Neumu u konačnici nisu uspjeli u formatu koji je planiran, ali da je ostavljena mogućnost da na lokalnoj razini razgovaramo sa još uvijek sličnim formatom kakav je bio u Neumu, tako da evo i to je nešto novo za vas, da ćemo u četvrtak u 12 sati u parlamentu Bosne i Hercegovine imati sastanak onih stranaka koji su u Neumu sjedili u ime bošnjačkog i hrvatskog naroda, da pokušamo usuglasiti ovo što smo u subotu, ja ovdje konkretno kad sam primio gospodina Konakovića Čamparu i gospodina Radončića, manje više razumijeli što bi mogao biti nekakav izlazak kao kompromis iz ovih rješenja. Naravno, to je još jedan od pokušaja da se ne zanosimo, bar ja ostajem na onom svom optimizmu i neumskom, a ne onom prije neumskog, ali ćemo učiniti sve da napravimo taj jedan iskorak. Ja eto, želim izabrati Komšića, vjerojatno kolega iz Zagreba želi vratiti i oživjeti Herceg Bosnu. Vjerojatno bi mogli istim riječima komentirati ta naša nastojanja i uspjeh u razgovorima. Ja bi tu stao da nikoga ne povrijedim. Ja sam otišao u Banja Luku na poziv predsjednika Narodne skupštine i o tome smo govorili. Istina je da je to izazvalo lavinu reakcija iz političkog Sarajeva i po inerciji par onih koji pod njihovim logičkim djelovanjem djeluju negdje izvan Bosne i Hercegovine. No, u drugim prostorima nisam vidio te lavinu reakcije, ali čega smo otišli? Otišao sam da riješimo pitanje povratka institucije Bosne i Hercegovine. Otišao sam da kažem da trebamo čuvati Ustav Bosne i Hercegovine, Republika Srpska je dio Ustava Bosne i Hercegovine, kao što i federacija. Da kažem da građanska država nije rješenje, vidite gospodina Mesića i slične kolege koji nisu uspjeli sačuvati Jugoslaviju, pa bi sad čuvali Bosnu i Hercegovinu sa sličnim konceptom. I to sam vrlo jasno kazao tamo. I otišao sam zbog hrvatskog naroda u Republici Srpskoj. Republika Srpska, šta god ko od nas mislio je, realnost, činjenica sa svojim institucijama od Daytona. I svi oni koji poštuju Ustav, pa moraju poštivati Republiku Srpsku. Gospodin Dodik je kazao upravo na našu zamolbu, pregovarajte i ako se dogovorite, mi ćemo to poštivati u onom elementu što ne dotiče predstavnika srpskog naroda. Nakon ovog razgovora u Neomu, i sad moguće ovih razgovora vidjet ćemo kako će završiti, za sto će se vratiti predstavnici Republike Srpske. Kako mislimo razgovarati u parlamentu o ovim pitanjima bez predstavnika Republike Srpske? Pregovori o izmjenama izbornog zakona, kako je i najavljeno, nastavit će se u Sarajevu. U četvrtak će umjesto u hotelskoj sali za konferencije novi sastanak biti održan u državnom parlamentu. Predsjednik NIP-a Elmedin Konaković i predsjednik SBB-a Fahrudin Radončić su kao domaćini sastanka obavili razgovore sa Draganom Čovićem i Bakirom Izetbegovićem i dogovorili mjesto i vrijeme nove runde pregovora. Nezvanično ovom sastanku bi mogla prisustvovati i direktorica Europske službe za vanjske poslove Angelina Ajhorst. Odluku koju je potpisala ministrica vanjskih poslova naše zemlje Bisera Turković, a koja obavezuje da se prilikom diplomatskih posjeta moraju koristiti državna obilježja, naljutila je Milorada Dodika. U svom dobro poznatom tonu prokomentarisao je ovaj ministricin potez.
Neće nas niko sankcije. Ona to smatra svojom pričom već odavno. Jedino nadležno mjesto za sprovođenje spoljne politike je predsjedništvo Bosne i Hercegovine. Ona tam niti dolazi, niti više može da učestvuje kao kredibilna, ni izvještač, ni bilo šta drugo. Dakle, kontinuitet jedne zloupotrebe položaja i ministarstva i ministra. Ali mislim da mnogi ljudi danas to sve više razumiju. Ne razumijem šta ono time hoće da svi ambasadori sada stave u džep zastavu i čim se pojavi, izađe iz auta da rašire zastavu. Ne znam šta ono to hoće. Ali to govori o nemoći više nego moći. U Crnoj Gori i dalje traje politički zemljotres. Nakon pada vlade, odnosno izglasanog nepovjerenja bivšoj vladi Zdravka Krivokapića, danas je na dnevnom redu Crnogorske skupštine smjena njenog predsjednika Alekse Bečića. Zastupnici kao glavni razlog za to navode da je Bečić svoju funkciju obavljao u interesu partijske promocije, a ne u interesu države. O smjeni posljednjeg funkcionera iz dosadašnje vladajuće većine odlučit će glasovi najmanje 41 zastupnika. Meni kada su razrješavali ili kada su krenuli bili ka razrješenju potpredsjednika Abazovića, bez obzira na svu hipoteku odnosa, bez obzira na sve što je izrečeno, od obje strane nije trebalo ni ne 5 dana, ni 5 sekundi da odlučim da glasam protiv. Aleksa Bečić može da bude od najobičnijeg crnogorskog građanina, od najobičnijeg crnogorskog radnika do državnika, do predsjednika, ali nikad dvije stvari neće dozvoliti. Da izda one koji su mu dali povjerenje ili da se neko igra sa njegovim imenom. Jer se ja nikada nisam igrao sa bilo čijim imenom. Ali neka druga igranja sa mojim imenom, poslije jednog korektnog odnosa, poslije dostojanstva koji sam pokazao, jednog zaista krajnje odgovornog odnosa u rukovođenju ovom funkcijom, neću dozvoliti. E ovaj moj odnos i ovaj moj odgovor na ovu intervenciju i na ovaj zahtjev vam je dokaz da su za mene funkcije prolazne. Dokaz vam je koliko je meni do funkcija stalo. A ne znam da li je tako sa onima koji su svih ovih godina, svih ovih godinu i pol dana nas ucjenjivali, uslovljavali, mi ih bez riječi podržavali kao najveće političke grupacije. Ako postoji većina da on bude razriješen, Aleksa Bečić će danas u miru i dostojanstvu prepustiti svoju funkciju. I dalje traju diplomatski napori da se riješi pitanje ukrajinsko-ruskih tenzija. Buran je dan na svjetskoj političkoj sceni. Francuski predsjednik Macron posjetio je Moskvi i Vladimiru Putinu, a na sastanak sa Bidenom stigao je njemački kancelar Olaf Scholz. Uprkos pojačanim diplomatskim aktivnostima u cilju pronalaženja rješenja krize, iz Bijele kuće i dalje tvrde da je ruski napad na Ukrajinu moguć svakog momenta. Emmanuel Macron se danas u Moskvi sastao sa Vladimirom Putinom. Tema razgovora je bila napetost u Evropi i situacija oko Ukrajine. Iz Kremlja su pozdravili ovaj potez predsjednika Francuske. Ovo je četvrti sastanak dvojice lidera u posljednjih nekoliko sedmica, a Macron sutra planira putovati i u Ukrajinu, gdje bi se trebao sastati sa Volodimirom Zelenskim. Emmanuel Macron vodi zemlju koja predsjedava Evropskom unijom. Također znamo da on u Moskvu dolazi s određenim idejama kako bi pronašao opcije za smirivanje tenzija u Evropi. Savjetnik za nacionalnu sigurnost Bijele kuće Jake Sullivan nije baš optimističan u vezi sa dešavanjima u Evropi. Smatra da bi Rusija mogla izvršiti invaziju na Ukrajinu u narednih nekoliko dana ili sedmica, ali da i dalje može odabrati opciju diplomatije. Iz Bijele kuće još dodaju kako je Rusija razmjestila 70% snaga potrebnih za invaziju na Ukrajinu. U međuvremenu Olaf Scholz u posjeti Vašingtonu nastoji diplomatskim putem iznaći rješenje. Bili smo pripreme sa saveznicima iz Evropske unije i SAD-a i razgovarali smo o mogućim sankcijama, ozbiljnim sankcijama ukoliko to bude neophodno, ali naši današnji napori su usmjereni na izbjegavanje te neophodnosti. Sankcije mogu uključivati apsolutno sve, čak i više od onoga što Moskva može zamisliti. Iz Moskve pak poručuju kako oni nisu nikome prijetnja. Direktorica Odjela za informisanje Ministarstva vanjskih poslova Rusije Marija Zaharova izjavila je kako Sjedinjene Američke Države i Velika Britanija
Britanija na svaki način nastoje održati priču o ruskoj invaziji na Ukrajinu, kako bi pronašli novi način i izgovor za borbu protiv ove države. Vrijeme prolazi, a Rusija ne napada Ukrajinu. Razumljiva je kalkulacija Sjedinjenih Američkih Država, koje su naručile ovu pjesmu i Britanaca koji su im se pridružili. Sami su izmislili rusku prijetnju. Okupili su se u herojskoj borbi protiv nje, kako bi napravili provokaciju i glasno objavili svoju pobjedu. Iako mnogi očekuju kako bi susret Makrona i Putina mogao relaksirati odnose između Zapada i Rusije, nakon svega teško možemo očekivati značajnije promjene s obzirom na kompleksnost cijelog problema u odnosima. Novi američki ambasador u našoj zemlji, Michael Murphy, trebao bi preuzeti funkciju sredinom februara. Zbog predloženog zakona o zabrani zloupotrebe pojma genocid, majke Srebrenice uputile su pismo državnom parlamentu. U nastavku slijedi pregled i ostalih vijesti. Pokret majke enklave Srebrenice i Žepe pozvao zastupnike u parlamentu Bosne i Hercegovine da odbace SNSD-ov predlog zakona o zabrani zloupotrebe pojma genocid, za koji tvrde da je sam po sebi pokušaj zloupotrebe konvencije o sprječavanju i kažnjavanju zločina genocida. Michael Murphy, novi američki ambasador, sredinom ovog mjeseca dolazi u Sarajevo. Milorad Dodik ponovo se dohvatio mikrofona. Ovaj put na seoskom veselju zapjeva o stihove četničke pjesme koja slavi ubijanje Hrvata. Povodom odluke federalne vlade da se opća bolnica Primarius dr. Abdullah Nakaš izostavi iz plana financijske pomoći zdravstvenim ustanovama, reagovali iz naše stranke rekavši kako je ovo osveta pacijentima i zdravstvenim radnicima preko opće bolnice. Iz SBB-a rekli da neće glasati za prijedlog ukoliko se opća bolnica ne uvrsti u plan. Snijeg i jači udari vjetra zahvatili mnoge dijelove Sarajeva i Bosne i Hercegovine. Iz Federalnog hidrometeorološkog zavoda Bosne i Hercegovine saopšteno kako je narandžasti meteo alarm na snazi u regijama Livno i Sarajevo. Bosna i Hercegovina uspostavila diplomatske odnose sa Saveznom Republikom Somalijom. U Prijepolju neviđen vandalizam dogodio se tokom prethodne noći. Nepoznati počinioci razbili su stakla i pokušali zapaliti staklorezačku radnju Bošnjaka. Delegacija Hrvatske republikanske stranke i Most održale sastanak u Zagrebu s ciljem analize političke situacije u Bosni i Hercegovini i definisale zajedničke aktivnosti s ciljem jačanja saradnje po pitanju statusa Hrvata u Bosni i Hercegovini. Otac Mateja Periša burno reagovao na informaciju koja se pojavila u medijima da je Matej na putu za Beograd kupio speed, dodavši da sina dobro poznaje i da je siguran da nikada nije uzimao narkotike. U tužilaštvu za organizovani kriminal saslušani su optuženi za organizovanje kriminalne grupe Veljko Belivuk i Marko Miljković zbog sumnje da su 1. aprila 2019. godine učestvovali u ubistvu Gorana Mihajlovića. Stoltenberg se u telefonskom razgovoru zahvalio Erdoganu na ličnom zalaganju i podršci političkom rješavanju rusko-ukrajinske krize. Bivši izraelski i palestinski mirovni pregovarači predlažu osnivanje nezavisne države Palestine na većem dijelu zapadne obale, pojasa Gaze i u istočnom Jeruzalemu. Imali bi odvojene vlade, ali bi sarađivali na visokom nivou u oblasti sigurnosti, infrastrukture i drugim pitanjima koje se tiču oba naroda. U posljednja 24 sata u Bosni i Hercegovini zabilježeno 575 novih slučajeva zaraze koronavirusom od 1836 obrađenih testova. U istom periodu zabilježeno 56 smrtnih slučajeva. U Hrvatskoj 1942 nova slučaja zaraze, preminulo 57 osoba. U posljednja 24 sata preminule 63 osobe od posljedica koronavirusa u Srbiji, 11.439 novih slučajeva zaraze. U Crnoj Gori u posljednja 24 sata od posljedica koronavirusa preminulo 9 osoba, a registrovano 312 novih slučajeva infekcije. Izrael odustao od svih pravila. Već od ponedjeljka ljudi će COVID potvrdom morati dokazati da su cijepljeni ili da su se oporavili, samo ako žele prisustvovati velikim događajima. Australija ukinula COVID potvrde za vakcinisane pri ulasku u zemlju.
Toliko od informativne redakcije, poštovani gledaoci. Ostanite uz program Face-a. Hvala na pažnji i doviđenja.